Monsignor Ranko Vidović, svećenik Splitsko-makarske nadbiskupije, zaređen je za 57. hvarskoga biskupa tijekom euharistijskoga slavlja u hvarskoj katedrali Svetoga Stjepana I. pape i mučenika u subotu 22. svibnja. Za svoje biskupsko geslo izabrao je Kristove riječi "Evo ti majke". Glavni zareditelj bio je splitsko-makarski nadbiskup i metropolit Marin Barišić, a suzareditelji splitsko-makarski nadbiskup koadjutor i porečko-pulski apostolski upravitelj Dražen Kutleša i mostarsko-duvanjski biskup i trebinsko-mrkanski i hvarski apostolski upravitelj Petar Palić. Novi pastir u hvarske biskupije, dolaziš kao čovjek i vjernik, kao prijatelj i pastir, brat i otac, na lađu za kormilo ove biskupije male, ali bogate kulturom, tradicijom, običajima, pobožnošću i liturgijskim životom. Vrijedni svećenici dijele sa svojim narodom sve blagodati i poteškoće života na otoku. Monsignor Vidović izrekao je svoje obećanje, a zatim je Bogu upućena litanijska prošnja, za vrijeme koje se ređenik prostro na tlu. Nadbiskup Barišić mu je potom u tišini položio ruke na glavu, a to su učinili i ostali nasljednici apostola. Nakon toga glavni zareditelj mu je položio na glavu evanđelistar. Uslijedila je molitva ređenja, mazanje glave krizmom, predaja evanđelistara, stavljanje prstena i mitre, te predaja pastirskoga štapa. Primivši znamenja biskupske službe, monsignor Vidović izmijenio je cijelov mira s glavnim zarediteljem i suzarediteljima, a ostali biskupi izrazili su mu poštovanje naklonom. Poslije obreda ređenja, biskup Vidović preuzeo je predsjedanje euharistijskim slavljem. Posebno hvala vama, dragi vjernici, od sada i moje hvarske biskupije, što ste me otvorena srca dočekali i prihvatili. Kroz stoljeća ste čuvali našu vjeru i njegovali tradiciju. Osjećam se počašćeno što ću s vama nastaviti taj sveti put rasta u vjeri, ljubavi i zajedništvu. Siguran sam da imate očekivanje od novoga biskupa, a ja vas molim da me pratite svojim molitvama kako bih mogao odgovoriti na vaše potrebe zbog kojih me Božja providnost poslala među vas. Na slavlju biskupskog ređenja sudjelovalo je 20 biskupa iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, provincijali i predstavnici redovničkih zajednica, oko 90 svećenika i vjernički puk hvarske biskupije i splitsko-makarske nadbiskupije.